Sve vas lijepo pozdravljam. Na danu žena ove godine sam istaknuo kako ću se zalagati za što više žena na upravljačkim pozicijama u gradskoj upravi, tako da mi je danas iznimno zadovoljstvo da mogu predstaviti svoje dvije zamjenice, docenticu Ivu Hraste Sočo, profesoricu doktoricu Mirjanu Kujundžić Tiljak. Docentica Hraste Sočo je diplomirala na muzičkoj akademiji, doktorirala je na filozofskom fakultetu sveučilišta u Zagrebu, obranivši doktorsku disertaciju koja se odnosi na međunarodnu prepoznatljivost hrvatske kulture s osvrtom na festivalsku politiku. Solistica je Hrvatskog narodnog kazališta, interpretirala je 21 glavnu ulogu i nastupala je na međunarodnoj sceni. Radila je također u našem veleposlanstvu u Beču kao diplomatkinja. Tamo je organizirala preko 100 događaja koji su promicali hrvatsku kulturnu baštinu. Od 2009. do 2019. radila je u Ministarstvu kulture. Uglavnom je bila zadužena za međunarodnu kulturnu suradnju i razvoj kulture. Obnašala je jako puno dužnosti, pa je tako bila i pomoćnica ministrice. A danas je u Ministarstvu kulture posebna savjetnica ministrice kulture, ministrice za kulturu i medije. Ona je docentica, kao što sam rekao, radi na Akademiji dramskih umjetnosti, predaje i na muzičkoj akademiji, napisala je jako veliki broj znanstvenih i stručnih radova, napisala je knjigu, za svoj rad dobila je brojna domaća i međunarodna priznanja, aktivno govori engleski, njemački, italijanski jezik, pasivno se služi francuskim jezikom. Iz njenog životopisa možete zaključiti svi da će se baviti područjem kulture, ali i obnove u cijelom ovom procesu koji nas je, nažalost, pogodio što se tiče potresa. Ja ću zamoliti Ivu da vam se obrati sa par riječi. Kao rođenoj Zagrepčanki, kultura i umjetnost u našem gradu mi je od posebne važnosti u svim područjima kojima sam se do sad bavila. Poticanje razvoja kulture, briga o umjetnicima, očuvanje i posebno u ovom trenutku obnova kulturne baštine u gradu Zagrebu će biti prioriteti programa. Iznimno surađuje sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo u kreiranju, ali i provođenju protupandemijskih mjera u okviru sveučilišta u Zagrebu. Također je bila predsjednica organizacijskog odbora konferencije Better Future for Healthy Aging 2020, koju je organizirao njen Andrija Štampar zajedno sa medicinskim fakultetom u okviru hrvatskog predsjedanja Vijećem Europe. Zaključci s te konferencije koji se odnose na zdraviju starost, ali i održivost cijelog zdravstvenog sustava, bit će ugrađeni u Green Paper on Healthy Aging koji će usvojiti Europska komisija. Mi je također iznimna čast što sam na ovim izborima imenovana kandidatom HDZ-a za zamjenicu gradonačelnika i što sam zapravo dobila brigu, skrb, zdravstvene skrbe i obrazovanje u našem gradu. Ono za što ću se ja zalagati je svakako osiguranje što bolje, kvalitetnije, pristupačnije zdravstvene skrbi za sve naše sugrađane od najmlađih do najstarijih, a što podrazumijeva jačanje kapaciteta ljudskih i organizacijskih u svim segmentima. Također ću se zalagati za što bolju organizaciju predškolske, školske i sveučilišne obrazovne djelatnosti u gradu Zagrebu i nadam se da će u tome uspjeti.